Prstenova družina. Prstena 3 za vilin kralje za koje zvijezde siju i 7 za patuljke vladare kamenih dvora moći i 9 za ljude, usuda kletog što zarana mriju, al prsten 1 za cara mraka na prijestolju noći u zemlji Mordor gdje sjene se kriju. Prsten 1 da zavlada svima, prsten 1 što traži i seže, prsten 1 da spoji se s njima i u tami ih sveže u zemlji Mordor gdje sjene se kriju. Predgovor. 7. stranica. Ova priča u toku kazivanja rasla dok nije postojala pripovijest o velikom ratu za prsten i preuzela mnoge odbljeske još starije pripovijesti koja joj je prethodila. Započeta je uskoro, pošto je Hobit napisan i prije nego što je objelodanjen 1937. godine. Ipak, nisam odmah nastavio pisati ovaj nastavak jer sam ponajprije htio upotpuniti i srediti mitologiju i legende drevnih dana koje su se bile uobličavale već nekoliko godina. Želio sam to učiniti radi vlastitog zadovoljstva i imao sam tek malo nade da će druge zanimati ovo djelo, pogotovo što je prvobitno bilo nadahnuto lingvističkim pobudama i što sam ga započeo radi toga da stvorim potrebnu povijesnu pozadinu za vilenjačke jezike. Kad su oni kojima sam se obratio za savjet i mišljenje pretvorili ono malo nade u ni malo nade, vratio sam se ovom nastavku ohrabren zahtjevima čitatelja da doznaju nešto više o hobitima i njihovim pustolovinama. Ali priču je nešto neodoljivo vuklo prema drevnom svijetu, pa bi se moglo reći da je postala izvješće o njegovu kraju i nestajanju još prije nego što su ispripovjedani nastanak i sredina. Taj proces bio započeo pisanjem Hobita, u kojem je bilo nekih naznaka koje su upućivale na tu stariju materiju. Elrond, Gondolin, uzvišeni vilenjaci i orci, a isto tako i nekih odbljesaka koji su se pojavili nezvani, pojave koje su bile više ili dublje ili tamnije nego što su se na prvi pogled doimale. Durin, Moria, Gandalf, Nekromant, Prsten. Otkrivanjem značenja tih odbljesaka i njihovih veza sa starijim pripovijestima ukazalo se treće doba i njegov vrhunac u ratu za prsten. Oni koji su tražili da doznaju još nešto o hobitima došli su na svoj račun, ali su morali dugo čekati, jer ja sam Gospodara prstenova pisao samo na mahove između 1936. i 1949. godine. U razdoblju u kojem sam imao mnogo poslova koje nisam zanemarivao i mnoge druge interese kao učenik i učitelj koji su me često zaokupljali. Dakako da je tom kašnjenju pridonijelo izbijanje rate 1939. godine, tako da na kraju te godine nisam još bio dovršio ni knjigu prvu. Unatoč tami, sljedećih 5 godina ustanovio sam da ne mogu potpuno napustiti tu priču, pa sam i dalje uporno radio, pretežito noću, dok se nisam našao pred Balinovim grobom u Moriji. Tu sam zadugo ostao. Nastavio sam rad tek nakon gotovo godinu dana i tako došao do Lothloriena i Velike rijeke negdje potkraj 1941. godine. Sljedeće godine napisao sam prve skice onoga što je danas knjiga 3. i početak 1. i 3. poglavlja u knjizi 5. Tu sam zastao, dok su svjetionici svjetlili u Anorienu, a Theoden stigao do Harrowdale-a. Ništa dalje nisam bio predvidio i nisam imao vremena za razmišljanje. Tek sam 1944. godine ostavio niti i zbrku rata koji sam imao dužnost nadzirati ili bar pratiti, pa sam se prisilio da se uhvatim u koštac sa Frodovim putovanjem do Mordora. Ta poglavlja koja su na kraju ušla u knjigu 4. napisao sam i slao u nastavcima svome sinu Kristoferu koji je tada služio u Rafu u Južnoj Africi. Ipak mi je trebalo još 5 godina da priču privedem sadašnjem kraju. Dotle sam promijenio kuću, katedru i koleđ. Dani su mi bili nešto manje mračni, ali isto tako ispunjeni mučnim radom. Zatim kad sam napokon došao do kraja, morao sam cijelu pripovijest iznova pregledati i zapravo dobrim dijelom preraditi. Morao sam je otipkati i još jednom otipkati, sam, jer nisam imao čime platiti profesionalnu tipkačicu. Gospodara prstenova pročitali su mnogi otkako je napokon tiskan. Htio bih ovdje nešto napomenuti o brojnim mišljenjima i nagađanjima koje sam čuo ili pročitao glede motiva i značenja ove pripovijesti.
Glavni je motiv bila želja pripovjedačeva da se okuša u jednoj doista dugoj pripovijesti koja će zadržati pozornost čitatelja, koja će ih zabaviti i oduševiti, a na mahove možda i uzbuditi ili duboko dirnuti. Vodič su mi bili samo moji osobni osjećaj o tome što je privlačno ili dirljivo, a za mnoge je taj vodič neminovno često griješio. Nekima koji su pročitali ovu knjigu ili koji su bar pisali o njoj, bila je ona dosadna, besmislena ili bezvrijedna, a ja se nemam prava žaliti jer slično mišljenje imam i ja o njihovim dijelima ili o vrsti književnosti kojoj oni očito daju prednost. Ali čak i za mnoge koji su uživali u mojoj priči ima tu štošta što im se ne sviđa. Možda se u jednoj ovakvo dugoj priči i ne mogu svima sva mjesta svidjeti, niti se mogu svi razočarati tim istim dijelovima, jer iz pisama koje sam primio vidim da one pasuse ili poglavlja koje jedni smatraju lošim, drugi posebno hvale. Najkritičniji od svih čitatelja, a to sam ja sam, otkriva sad mnoge nedostatke manje ili veće, ali i kako srećom nisam dužan prikazivati knjigu niti je iznova pisati, prijeći ću šutke preko tih nedostataka, osim preko onoga koji su i drugi uočili, a to je da je knjiga prekratka. Što se tiče nekog dubljeg značenja ili poruke, pisac nije imao ništa slično na umu. Ovo djelo nije ni alegorijsko ni aktualno. Kako je priča rasla, puštala je korijenje u prošlost i neočekivano se granala. Ali glavna joj je tema bila određena od samog početka neminovnim izborom prstena kao spone između nje i hobita. Ključno poglavlje, Sjenka prošlosti, jedan je od najstarijih dijelova priče. Napisano je mnogo prije nego što je Sjena 1939. godine bila zaprijetila neminovnom katastrofom, a od te bi se točke pripovijest bila razvijala po bitno istim linijama, sve da je katastrofa i bila spriječena. Njena su izvorišta bila davno prije nazočna u mojoj svijesti ili u nekim drugim slučajevima već i zapisana, pa su rat koji je izbio 1939. ili njegove posljedice malo što izmijenili, ili nisu ništa izmijenili u njoj. Pravi rat ne nalikuje na legendarni ni po svom toku ni po svom ishodu. Da je on nadahnuo ili odredio razvoj ove legende, onda bi prsten bio jamačno prigrabljen i upotrebljen protiv Saurona. Sauron ne bi bio uništen nego zarobljen, a Barad-dûr ne bi bio razoren nego zaposjednut. Saruman bi pak, ne uspjevši se domoći prstena u ono vrijeme pometnje izdaje, našao u Mordoru karike koje su nedostajale u njegovim istraživanjima učenja o prstenovima, pa bi uskoro sam izradio svoj veliki prsten kojim bi doveo u pitanje samozvanog vladara Međuzemlja. U tom sukobu obje bi strane mrzile i prezirale hobite, pa oni ne bi čak ni kao robovi ostali dugo na životu. Moguće su bile i neka druga rješenja u skladu s ukusom ili mišljenjem onih koji vole alegorije ili aktualne aluzije. Međutim, ja nikako ne trpim alegorije u svim njihovim pojavnim oblicima, nikad ih nisam volio otkako sam dovoljno star i budan da otkrijem njihovu nazočnost. Mnogo više volim povijest, stvarnu ili izmišljenu, s njenom raznolikom primjenjivošću na mišljenje i iskustvo čitatelja. Mislim da mnogi brkaju primjenjivost s alegorijom, ali prva je u slobodi čitateljevoj, a drugu mu svjesno nameće autor. Dakako da se autor ne može potpuno osloboditi utjecaja svog iskustva, ali načini na koje se klica priče koristi tlom iskustva neobično su složeni, a pokušaj da se taj proces definira potječu u najboljem slučaju od nagađanja, nedostatnih i višeznačnih. Isto je tako pogrešno, iako naravno privlačno, kad se život autora i kritičara poklope. Pretpostaviti da su razvoj misli i događaji njihova zajedničkog doba morali izvršiti najsnažniji utjecaj na djelo. Čovjek zaista mora osobno živjeti u sjeni rata da po svema osjeti njegov pritisak. Ali kako godine prolaze, čini se da se često zaboravlja da nije bilo ništa manje mučno doživjeti rat u mladosti 1914. godine nego sudjelovati u ratu 1939. i idućih godina. Ili da uzmemo drugi primjer koji nije tako bolan. Neki su iznijeli pretpostavku da poglavlje Čišćenje Šira odražava situaciju u Engleskoj u doba kada sam dovršavao svoju priču. To nije istina. To je bitan dio zapleta koji sam bio zamislio od samog početka. Iako sam ga u toku rada preinačio zbog Sarumanova karaktera kako se razvijao u samoj pripovijesti, bez ikakvog, trebali reći, alegorijskog značenja ili aluzija na suvremenu politiku.
Nešto se od toga doduše zasniva na iskustvu, iako neznatno, jer je gospodarska situacija bila posve drukčija i na mnogo daljoj prošlosti. Kraj u kojem sam živio u djetinjstvu bio je dozla Boga uništavan još prije nego što je meni bilo 10 godina, u vrijeme kad su automobili bili rijetki, do tada nisam bio vidio ni jednog, i kad su ljudi još gradili prigradsku željeznicu. Nedavno sam u novinama vidio sliku potpuno oronule vodenice koja je nekad cvala pokraj ribnjaka i koja mi se onda činila strahovito važnom. Nikad mi se nije sviđao mladi vodeničar, ali je njegov otac, stari vodeničar, imao crnu bradu i nije se zvao Sandyman. Prolog, 11. stranica. Prvo, o hobitima. U ovoj knjizi riječ pretežito o hobitima i iz nje će čitatelj doznati što o njihovu značaju i nešto malo o njihovoj povijesti. Nešto više može doznati iz odabranih ulomaka Crvene knjige u Zapadnoj krajini, koji su već objelodanjeni pod naslovom Hobit. Ta je pripovijest proistekla iz prvih poglavlja Crvene knjige koju je napisao sam Bilbo, prvi hobit koji se proslavio u svijetu i koji je to svoje djelo naslovio Tamo i opet natrag, jer je u njemu riječ o njegovu putovanju na istok i o njegovu povratku, o pustolovini što je poslije uključila sve hobite u velike događaje toga doba o kojima je ovdje riječ. Ipak mnogi će možda poželjeti da odmah na početku saznaju nešto više o tom izvanrednom narodu, a neki možda nisu ni vidjeli spomenutu knjigu. Za takve čitatelje, evo ponajprije nekoliko napomena o nekim važnijim stvarima iz hobitoznanstva i kratkog prisjećanja na tu prvu pustolovinu. Hobiti su jedan neupadljiv ali prastar narod, nekoć znatno brojniji nego danas, jer oni vole mir, tišinu i dobro obrađenu zemlju. Najradije prebivaju u lijepo uređenu i uzorno obrađenu seoskom predjelu. Ne razumiju, niti su ikad razumjeli, pa nisu ni voljeli strojeve složenije od kovačkog mijeha, vodenice ili ručnog razboja, iako su vješto rukovali alatom. Čak su i u drevno doba obično zazirali od velikih ljudi, kako nas nazivaju, a sad upravo panično bježe od nas i sve ih je teže naći. Imaju dobro razvijen sluh i vid, a premda su skloni debljanju i nikad se ne žure bez potrebe, ipak se hitro i spretno kreću. Odvek kada su umjeli brzo i nečujno nestati, kad god bi na njih nabasali veliki ljudi koji nisu željeli sresti. Tu su vještinu razvili do te mjere da se ona ljudima mora činiti upravo čarobnom. Međutim, hobiti nisu zapravo nikad izučavali nikakvu magiju, a tu svoju sposobnost izbjegavanja ljudi imaju zahvaliti samo profesionalnoj vještini koju su stekli nasljeđem i vježbom i tjesnom povezanošću sa zemljom, u čemu ih veće i nespretnije rase ne mogu slijediti. Jer oni su sitni stvorovi, manji od patuljaka, zapravo nisu tako čvrsti i snažni iako nisu mnogo niži od njih. Različite su visine, negdje između 2 i 4 stope po našim mjerama. Dan danas malo kad dosežu do 3 stope, ali kažu da su se smanjili i da su nekad bili viši. U Crvenoj knjizi piše da je Bando Bras Tok, Rikobik, sin Insegrima II, bio visok 4 stope i da je jahao prave konje. Sudeći po hobitskim predajama, njega su nadmašile samo 2 slavne povijesne ličnosti, ali upravo o toj neobičnoj temi riječ je u ovoj knjizi. Što se tiče hobita iz Shirea, bilješka, Shire izvorno znači okrug, kotar, pokrajina, staroengleski izraz za upravnu oblast koja se sastoji od više manjih jedinica sjedinjenih radi potreba mjesne vlasti, kraj bilješke. O kojima je u ovim pričama riječ, oni su u doba mira i blagostanja bili veseo narod. Odjevali su se u jarke boje, napose su voljeli žutu i zelenu, ali su malo kad nosili cipele, jer su im tabani bili tvrdi kao štavljena koža i obrasli bujnom kovrčavom dlakom sličnom kosi na glavi, koja im je obično bila smeđe boje. Stoga je jedini obrt kojim se nisu mnogo bavili bilo obućarstvo, ali su imali dugačke i vješte prste i znali su izraditi mnoge druge korisne i zgodne stvari. Lica su im bila prije dobroćudna nego lijepa, onako široka, blistavih očiju, rumenih obraza, usta vazda spremnih za smijeh, za iće i piće. I doista su se smijali, i jeli, i pili, često i od srca. Voljeli su svako doba priproste šale i 6 obroka na dan, kad god bi do njih mogli doći.
Bili su gostoljubivi i uživali u zabavama i u darovima koje su velikodušno davali i rado primali. Bjelodano je da su hobiti unatoč kasnijem otuđivanju u rodu s nama. Mnogo su nam bliski nego vilenjaci pa i patuljci. Od pamtivijeka su govorili ljudske jezike na svoj način. Voljeli su i mrzili manje više isto što i ljudi. Ali u kakvom smo srodstvu s njima, to se više ne može pouzdano utvrditi. Porijeklo hobita seže u daleke dane, koji su odavno prošli i pali u zaborav. Samo vilenjaci čuvaju još nekako svjedočanstva o tom minulom vremenu, ali njihove predaje bave se gotovo isključivo njihovom poviješću, u kojoj se ljudi malo kad pojavljuju, a hobiti se uopće ne spominju. Pa ipak je jasno da su hobiti zapravo živjeli mirno u Međuzemlju mnogo godina prije nego što su ih drugi narodi uopće primijetili. A kako je svijet u ostalom oduvijek bio pun nebrojenih čudnovatih stvorenja, činilo se da ta mala bića i nisu osobito važna. Međutim, u vrijeme Bilba i njegova nasljednika Froda, oni su iznenada postali, a da to uopće nisu željeli, i važni i glasoviti, uznemirivši vijeća mudraca i velikana. Ti dani, treće doba Međuzemlja, odavno su prošli i oblik se svih zemalja promijenio. Ali krajevi u kojima su hobiti onda prebivali, zacijelo su oni isti u kojima i sada borave. Na sjeverozapadu starog svijeta, istočno od mora. Hobiti u Bilbovo doba nisu više ništa znali o svojoj prapostojbini. Ljubav spram mučenosti, izuzev rodoslovnih predaja, nije među njima bila osobito rasprostranjena, ali je u starim porodicama bilo još pojedinaca koji su proučavali njihove knjige, pa čak i skupljali izvještaje vilenjaka, patuljaka i ljudi o starim vremenima i dalekim zemljama. Njihovi su zapisi počinjali tek od naseljavanja Šajra, a najstarije legende jedva da su dopirale dalje od vremena Seoba. Ipak iz tih legendi, pa i iz nekih njihovih neobičnih riječi i običaja, jasno proizlazi da su hobiti, kao i mnogi drugi narodi, u dalekoj prošlosti bili krenuli na zapad. U njihovim najstarijim pričama nazire se vrijeme kada su prebivali u dolinama gornjeg toka Anduina između rubova Velike zelene šume i Maglenog gorja. Ne može se više pouzdano utvrditi zašto su se poslije upustili u težak i pogibeljan prelazak preko gorja od Erdiadora. Njihove predaje govore o razmnožavanju ljudi u toj zemlji i o sjeni koja je pala na šumu, tako da je potamnjela i dobila novo ime, Mrkodol. Prije nego što su krenuli preko gorja, hobiti su već bili podijeljeni na 3 pomalo različita plemena: dlakonoge, šturove i bljedolike. Dlakonozi su bili tamnije puti, sitniji, niži, bez brada i bosi. Šake i stopala bijahu im gibki i hitri, voljeli su brda i visoravni. Šturovi bijahu širi, krupnije građe, imali su veća stopala i šake i radije su prebivali u ravnicama i riječnim dolinama. Bljedoliki su pak bili svjetlije puti i kose, viši i vitki od ostalih, a najviše su voljeli drveće i šumske krajeve. Dlakonozi su nekad davno imali mnogo posla s patuljcima i dugo su prebivali u podnožju gorja. Rano su krenuli na zapad i lutali kroz Erdiador sve do vjetrovrha dok su ostali bili još u pustošiji. Oni su bili najobičniji predstavnici hobita i kudikamo najbrojniji među njima. Ujedno su bili najskloniji da se skrase na jednom mjestu i najbolje su očuvali običaj da žive u rovovima i rupama. Šturovi su se dugo zadržavali uz obale velike rijeke Anduin i manje su zazirali od ljudi. Došli su za dlakonozima na zapad i krenuli niz rijeku Glasnovodu na jug. Mnogi su od njih dugo boravili između Tarbada i granica Dunlanda, prije nego što su se ponovo zaputili na sjever. Bljedoliki su bili sjeverno pleme, ujedno i najmalobrojnije. Oni su bili u boljim odnosima s vilenjacima nego ostali hobiti. Bili su vičniji jezicima i pjesmi nego obrtima i odvekada su više voljeli lov nego ratarstvo. Prešli su bili preko gorja sjeverno od Rivendela i spustili se niz rijeku Horwell. U Erdiadoru su se brzo izmiješali s ostalim plemenima koje su tu zatekli, ali kako su bili malo odvažniji i skloniji pustolovinama, često bi se našli na čelu plemena dlakonoga ili šturova. Čak se i u Bilbovo doba mogla još zapaziti jaka bljedolička crta u uglednim obiteljima kao što su bili Tokovi i gospodari Baklenda.
U zapadnim krajevima Erdiadora između Maglenog i Modrog gorja hobiti su zatekli i ljude i vilenjake. Tu su doista još prebivali ostaci Dunedajna, kraljeva onih ljudi koji su bili došli preko mora sa zapadnih strana, ali se njihov broj naglo smanjivao, a zemlje su u njihovom sjevernom kraljevstvu bivale sve zapuštenije. Bilo je tu mjesta na pretek za doseljenike, pa su se hobiti uskoro počeli naseljavati u urednim zajednicama. U Bilbovo doba njihova su prvobitna naselja bila odavno nestala i pala u zaborav, ali jedno od prvih koja su postajala važna i još se održalo iako smanjeno, a nalazilo se u Breju i u okolnom Chetwoodu, 40 milja istočno od Shirea. Jamačno su se već u to doba hobiti opismenili i počeli pisati po uzoru na Dunedajne, koji su opet mnogo ranije bili naučili tu vještinu od vilenjaka. U to su doba zaboravili jezike kojima su se dotad služili i prihvatili zajednički jezik ili vestron, kako su ga zvali, što biješe uobičajen u svim zemljama kraljeva od Arnora do Gondora i na svim obalama mora od Belfasta do Lunea. Ipak su zadržali nešto od svojih riječi, kao i svoja imena, mjeseci i dana i velik broj osobnih imena iz davnine. Negdje u to doba legenda u hobita prvi put postaje povijest i vrijeme se počinje računati u godinama. Jer upravo 1601. godine trećeg doba bljedolička braća Marčo i Blanko odlaze iz Breja. Pošto su pribavili dopuštenje od velikog kralja u Fornostu, prešli su preko smeđe rijeke Branduina na čelu velike skupine hobita. Bilješka. Fornost. Kako prenose kronike Gondora, bijaše to Argeleb II, 20. kralj sjeverne loze, koji izumire s Arvedujom 300 godina kasnije. Kraj bilješke. Prešli su preko mosta kamenih lukova podignutog u doba najveće moći sjevernog kraljevstva, zaposjeli svu zemlju s druge strane između rijeke i dalekog Humlja. Oni su samo bili dužni dobro održavati veliki most, kao i sve ostale mostove i ceste, ići na ruku kraljevim glasnicima i priznavati vrhovnu kraljevu vlast. Tako je počelo računanje vremena po Shireu, jer je godina prelaska preko Brandywina, kako su hobiti prekrstili tu rijeku, postala prva godina u Shireu i od nje su se računale sve potonje godine. Bilješka. Prema tome, godine trećeg doba po računanju vilenjaka i Dunedajna mogu se lako izračunati dodavanjem broja 1600 godinama po Shireu, kraj bilješke. Zapadni su se hobiti zaljubili na prvi pogled u svoju novu domaju. Ostali su u njoj i uskoro se ponovo izgubili iz povijesti ljudi i vilenjaka. Dok je god postojao kralj, oni su službeno bili njegovi podanici, ali su vlast zapravo držali u svojim rukama njihovi poglavari, koji se uopće nisu miješali u događaje u vanjskom svijetu. Sve do posljednje bitke u Fornostu, svještac s kraljem iz Angmara slali su određen broj strijelaca u pomoć kralju, ili su bar tako tvrdili, iako se to u ljudskim kronikama nigdje ne spominje. Ali u tom je ratu propalo sjeverno kraljevstvo, pa su otada hobiti tu zemlju smatrali svojom i među svojim glavarima birali namjesnika koji je zastupao nestalog kralja. U sljedećih 1000 godina rijetko su ih uznemiravali ratovi, pa su napredovali i množili se poslije crne pošasti 37. godine po Shireu, sve do nesretne duge zime i gladi što je slijedila nakon toga. Tada su mnoge tisuće hobita pomrle, ali dani nerodica 1158. do 60. bili su već davno minuli u vrijeme kada se zbiva ova naša priča i hobiti su se opet bili navikli na izobilje. Zemlja bijaše bogata i izdašna i premda je dugo ležala zapuštena kada su oni došli, nekada je bila dobro obrađivana i kralj je u njoj imao mnogo imanja, njiva, vinograda i šuma. 40 sati hoda protezala se od dalekog Humlja do mosta na Brandywinu, a 50 od sjevernih vriština do močvara na jugu. Hobiti su je prozvali Shire, kao područje pod vlašću njihova namjesnika i oblast u kojoj se dobro posluje. I tu su u tom ugotnom zakutku lijepo živjeli i bavili se svojim poslovima, obazirući se sve manje i manje na vanjski svijet u kojem su se zbivali mračni događaji.
sve dok nisu povjerovali da su mir i izobilje pravilo u Međuzemlju i nešto na što svaki pametni narod ima pravo. Zaboravili su ili zanemarili ono malo što su ikad znali o čuvarima i o mukama onih koji su omogućili višestoljetni mir u Shireu. Bili su zapravo zaštićeni, ali nisu više o tome vodili računa. Nikad nisu hobiti ni jednog soja bili ratoborni i nikada se nisu borili među sobom. Dakako da su nekuć davno bili prisiljeni boriti se da se održe u nesmiljenom svijetu, ali u Bilbovo doba bijaše to već davna prošlost. Posljednje bitke koja se vodila prije nego što počinje ova priča, zapravo jedine bitke koja se ikad vodila u granicama Shira, nitko se više živ nije sjećao. Bitke na Zelenim poljima 1147. godine po Shireu, u kojoj je Bandobras Stok odbio najezdu orka. Čak je i klima postala nekako blaža, a o vukovima koji su nekoć po bijeloj zimi dolazili sa sjevera u pljačku, pričali su još samo djedovi svojim unucima. I tako, premda je još bilo nešto zaliha oružja u Shireu, ono im je uglavnom služilo kao trofeji, obješeno ponad ognjišta ili po zidovima ili izloženo u muzeju u Michael Delvingu. Oni su taj muzej zvali Dranguljarnica, zato što su sve što im nije bilo od neposredne koristi, a nisu željeli odbaciti, nazivali Drangulija. Nastambe su im bile pretrpane drangulijama koje su često poklanjali jedni drugima. Pa ipak, uza svu udobnost i mir, taj je narod ostao neobično žilav. Kad bi došlo stani pani, bilo ih je teško zastrašiti ili ubiti, a možda su upravo zato, što im je bilo toliko stalo do dobrih stvari, mogli i bez njih kada bi morali. Možda su zato mogli podnijeti sve teške udarce sudbine, neprijatelje ili nevremena na način koji je iznenađivao one koji ih nisu dobro poznavali i koji nisu gledali dalje od svojih trbuha i dobro uhranjenih lica. Premda nisu bili svadljivi i premda nisu ništa živo ubijali iz užitka, dobro su se držali kada bi ih tko pritjerao uza zid i još su znali ako treba rukovati oružjem. Dobro su gađali lukom i strijelom jer su imali oštro oko i sigurnu ruku. I ne samo lukom i strijelom. Kada bi se koji hobit sagnuo da dohvati kamen, valjalo je što prije pobjeći u zaklon, što su dobro znale sve životinje koje bi se našle u blizini. Prvobitno su svi hobiti živjeli u rupama u zemlji, ili su bar sami vjerovali da su živjeli i još su se uvijek najbolje osjećali u takvim nastambama, ali su se s vremenom morali naviknuti i na drukčija obitavališta. Zapravo su u Bilbovo doba u Shireu uglavnom samo najbogatiji i najsiromašniji hobiti zadržali taj stari običaj. Oni najsiromašniji prebivali su i dalje u najprimitivnijim jazbinama, zapravo u običnim rupama sa samo jednim ili nijednim prozorom, a bogataši su još gradili znatno raskošnije verzije onih običnih, negdašnjih jama. Međutim, nije bilo lako naći prikladno mjesto za te široke i razgranate rovove, ili smijale, kako su ih oni zvali, pa su u ravnicama i nižim predjelima hobiti, pošto su se razmnožili, počeli graditi nastambe na zemlji. Zapravo su čak i u brdovitim krajevima i starijim naseljima, kao što su Hobbiton ili Tugborough, ili na glavnom gradskom području Shirea u Michael Delvingu na Bijelom humnju, sagrađene mnoge kuće od drva, opeke ili kamena. U takvim su nastambama najradije stanovali mlinari, kovači, užari i kotlari i ostali obrtnici, jer čak i kad bi stanovali u rupama, hobiti su odavno bili navikli graditi pojate i radionice. Kažu da je običaj da se grade seoske kuće i hambari nastao među stanovnicima Mlake dolje uz Brandywine. Hobiti u tom kraju, u istočnoj četvrti, bijahu poprilično krupni i debelih nogu, pa su nosili patuljačke čizme kad je bilo blato, ali za njih se znalo da u njihovim žilama dobrim dijelom teče šturska krv, što se moglo vidjeti i po maljama koje su mnogima od njih rasle na obrazima. A nijedan dlakonog ni bljedolik nije imao ni traga od brade. Uistinu se narodu u Mlaki i Bucklandu, istočno od rijeke, gdje su se oni u novije vrijeme nastanili, većinom doselio u Shire iz južnih krajeva i još su imali mnoga čudna imena i neobične riječi koje se nisu mogle čuti nigdje drugdje u Shireu. Vjerojatno su graditeljsku vještinu, kao i mnoge druge, bili preuzeli od Dunedaina, ali možda su je naučili i od samih vilenjaka koji su ljudima bili učitelji u njihovoj mladosti, jer ucvišeni vilenjaci nisu još u to vrijeme bili napustili Međuzemlje
Još su obitavali u sivim lukama daleko na zapadu, pa i na drugim mjestima nadomak Shireu. Još su se mogle vidjeti 3 vilin kule koje su od pamtivijeka stajale na bregovima iza zapadnih granica. Nadaleko su sjale na mjesečini. Najviše je bila najdalje, stajala je sama na zelenu brijegu. Hobiti iz zapadne četvrti tvrdili su da se s nje može vidjeti more, ali nije poznato da se jedan hobit ikad popeo na nju. Zapravo je bilo malo hobita koji su ikad vidjeli more ili plovili po njemu, a još ih je manje bilo koji su se vratili da izvijeste ostale o tome. Većina je hobita vrlo nepovjerljivo gledala čak i na rijeke i čamce, i nije ih bilo mnogo koji su znali plivati. Kako su godine prolazile u Shireu, sve su rijeđe i rijeđe govorili s vilenjacima. Počeli su ih se pribojavati i zazirati od onih koji su s njima imali posla, a more za njih postalo pojam straha i znak smrti, pa su okrenuli glave od brda na zapadu. Graditeljsku su vještinu zacijelo naučili od vilenjaka ili ljudi, ali su se služili njome na svoj način. Nisu ih privlačile kule, kuće su im obično bile dugačke, niske i udobne. Najstarije među njima bile su tek puke imitacije smijala, pokrivene suhom travom ili slamom, ili čak busenjem, a zidovi im bijahu ponešto ispupčeni. To je međutim bilo tek u prvoj fazi nakon dolaska u Shire, a poslije su promijenili način gradnje. Usavršili su ga onim što su naučili od patuljaka ili što su sami otkrili. Glavna osobitost hobitskog graditeljstva ostala je sklonost okruglim prozorima, pa čak i okruglim vratima. Kuće i rupe hobita u Shireu bijahu često velike i nastanjene velikim porodicama. Bilbo i Frodo Baggins bili su kao nežanje iznimke, kao što su bile iznimke i u mnogo čemu drugom, primjerice u prijateljevanju s vilenjacima. Gdje kad je više pokoljenja rođaka, kao recimo Tokovi u velikim smijalima ili Brandybuckovi u Brandy Hallu, stanovalo zajedno u relativnom miru u pradjedovskoj palači s mnogo hodnika. Bilo kako mu drago, svi su hobiti bili rodovski organizirani i mnogo su pazili na rodbinske odnose. Crtali su dugačka i zamršena rodoslovna stabla s nebrojnim granama. Kad imate posla s hobitima, važno je upamtiti tko je s kim rod i u kojem koljenu. U ovu knjigu ne bismo mogli prenijeti rodoslovno stablo koje bi obuhvatilo bar najvažnije članove bilo koje ugledne porodice u vrijeme o kojem je riječ. Rodoslovna stabla na kraju crvene knjige ili zapadne pokrajine sama su za sebe jedna mala knjiga, ali bi ih svi drugi osim hobita smatrali dozla Boga dosadnim. Hobiti su pak uživali u takvim stvarima ako su bile točne. Rado su posjedovali knjige ispunjene podacima koje već znaju, ako su podaci bili izloženi čisto i bistro, bez proturječja. Drugo. O travi za lulu. 18. stranica. Ima još nešto o hobitima iz davnine što valja spomenuti. Jedan začudan običaj. Na glinene ili drvene lule uvlačili su ili udisali dim gorućih listova stanovite trave koju su zvali trava za lulu ili list, vjerojatno neku vrstu nikotijane. Porijeklo ovog čudnovatog običaja ili umjeća, kako su to hobiti radije zvali, obavijano je velom tajne. Sve što se o tome moglo otkriti u starini iznio je Meriadoc Brandybuck, potonji poglavar Bucklanda. A budući da on i duhan iz južne četvrti igraju određenu ulogu u pripovijesti koja slijedi, navešćemo njegove riječi iz uvoda njegova šajerskog travarstva. On kaže ovako. Ovo je jedino umjeće koje možemo slobodno nazvati našim izumom. Ne zna se točno kada su hobiti počeli pušiti, sve legende i obiteljske povijesti uzimaju pušenje zdravo za gotovo. Narod je u Shireu od vajkada pušio razne trave, od kojih su neke smrdjele, a neke ugodno mirisale. Ali svi se izvještaji slažu u tome da je Tobold Hornblower iz Longbottoma u južnoj četvrti prvi počeo uzgajati u svojim vrtovima pravu travu za lulu u doba Isengrima II, oko godine 1070. po računu u Shireu. Najbolja domaća vrsta potječe i dan danas iz tog kraja, osobito sorte poznate pod nazivima Longbottomski list, Stari Tobi i Južna zvijezda. Nije zabilježeno kako je Stari Tobi došao do te biljke, jer sve do smrti nije nikome htio odati tu tajnu. Dobro je poznavao bilje, iako nije mnogo putovao. Kažu da je u mladim danima često odlazio u Bree,
ali je sigurno da nije nikad otišao dalje od Shirea. Stoga je lako moguće da je za tu biljku saznao u Breju, gdje ona svakako sada dobro uspijeva na južnim obroncima brda. Hobiti u Breju tvrde da su oni zapravo prvi počeli pušiti travu za lulu. Dakako da isto tako tvrde da su i sve drugo radili prije ostalog pučanstva u Shireu, o kojem govore kao o kolonistima. Ipak u ovom slučaju čini mi se da imaju pravo. Sigurno je da se umijeće pušenja prave trave proširilo u posljednjih nekoliko stoljeća među patuljcima i drugim stvorenjima kao što su graničari, čarobnjaci ili skitnice, koji su još prolazili amo tamo preko tog drevnog raskrižja. Stoga zavičaj i središte tog umijeća treba tražiti u staroj krčmi u Breju, razigrani poni, koju od pamtivijeka drži obitelj Maslovar. Pa ipak, moja zapažanja se mnogobrojnih putovanja na jug uvjerila su me da sama ta trava ne potječe iz našeg podneblja, nego sa sjevera, iz donjeg toka rijeke Anduin, kamo su je, predmnijevam, nekad davno bili donijeli preko mora ljudi sa zapadnih strana. Ona raste na svakom koraku u Gondoru. Tu je i bujnija i krupnija nego na sjeveru, gdje se nikad ne nalazi u divljem stanju i dobro uspijeva samo na toplim, zaklonjenim mjestima kao što je Longbottom. Ljudi je u Gondoru zovu slatki galenas i cijene je samo zbog mirisa njenih cvjetova. Zacijelo je iz tog kraja prenesena zelen putem tijekom dugih stoljeća od dolaska Elendila do naših dana. Ali čak i Dunedajni iz Gondora priznaju nam tu čast da su hobiti prvi napunili njome lule. Štoviše, ni čarobnjaci se nisu tome dosjetili prije nas. Doduše, jedan čarobnjak je, kojeg sam poznavao, prihvatio to umijeće prije mnogo vremena, izvještio se u tome kao i u svemu drugome čega se latio. 3. O ustrojstvu Shirea, 19. stranica. Shire je bio podijeljen na 4 spomenute četvrti, sjevernu, južnu, istočnu i zapadnu, a ove opet svaka na određeni broj plemenskih okruga koji su još nosili imena nekoliko najstarijih uglednih obitelji, iako se u doba kada se ova pripovijest zbiva, ta imena nisu nalazila samo u njihovim okruzima. Gotovo su svi tokovi živjeli još u Toklandu, ali to se ne bi moglo reći za mnoge druge porodice kao što su Bagginsovi ili Boffinovi. Izvan četvrti nalazile su se istočni i zapadni krajevi, Buckland te zapadna pokrajina, priključena godine 1462. po računu u Shireu. Shire u to vrijeme gotovo da nije ni imao neku svoju vladu. Porodice su uglavnom same vodile svoje poslove. Najveći im je dio vremena oduzimala proizvodnja i potrošnja hrane. U svemu ostalom bili su pretežito darežljivi. Nisu bili gramzljivi, nego zadovoljni i umjereni, tako da im se posjedi, gospodarstva, radionice i trgovina na malo nisu gotovo uopće mijenjali iz generacije u generaciju. Dakako da su se držali drevne tradicije u svom odnosu spram velikog kralja u Fornostu ili Sjeverngradu, kako su oni zvali to mjesto daleko na sjeveru Shirea. Ali ondje nije bilo kralja već gotovo 1000 godina, pa su čak i ruševine kraljevskog Sjevergrada bile zarasle u korov. Ipak su hobiti i dalje govorili o divljacima i zlim stvorovima, poput trolova, kao onima koji nikad nisu ni čuli za kralja. Jer svi su njihovi temeljni zakoni potjecali od drevnih kraljeva, a oni su ih se pridržavali od svoje volje zato što su takvi bili propisi, kako su sami govorili, prastari i pravedni. Istina je da je porodica Tok odavno zauzimala najistaknutije mjesto, zato što je zvanje namjesnika preneseno na nju, od Oldbuckovih prije više stoljeća, pa je glava njihove porodice od onda nosila tu titulu. Namjesnik je bio poglavar sabora, zapovjednik narodnog zbora i hobitskih oružanih snaga, ali kako su se sabor i narodni zbor sastajali samo u kritičnim prigodama, do kojih više nije uopće dolazilo, namjesništvo je bilo tek počasno zvanje. Porodici Tok iskazivalo se još posebno poštovanje, jer je i dalje bila mnogobrojna i neobično bogata i u svakom bi naraštaju iznjedrila snažne ličnosti neobičnih navika, pa čak i pustolovne naravi. Ove posljednje osobine bile su međutim nešto što se u bogataša više trpjelo nego općenito odobravalo. Ipak se zadržao običaj da se glava te porodice naziva Stari Tok i da se njegovu imenu pridaje prema potrebi broj, recimo
Insegrim II. Jedini pravi dužnosnik u Shireu bijaše u to vrijeme gradonačelnik Michael Delvinga ili Shirea, koji se birao svake 7. godine na slobodnom sajmu, bez dadžbina, na bijelom humlju na Ivanje, što će reći usred ljeta. Gradonačelniku je gotovo jedina dužnost bila da presjeda na proslavama o blagdanima u Shireu, što je često bivalo. Ali gradonačelnik je ujedno bio i ravnatelj pošte i prvi oružnik, tako da je upravljao i glasničkom službom i stražom. To su bile jedine dvije javne službe u Shireu. Glasnici su bili brojniji od stražara i imali su mnogo više posla. Dakako da nisu svi hobiti bili pismeni, ali oni koji su bili, neprestanci su pisali svim svojim prijateljima, pa i nekim rođacima, koji su prebivali dalje od mjesta do kojeg se moglo doći popodnevnom šetnjom. Hobiti su svoje policajce ili ono što je bilo najbliže tom pojmu, kod njih zvali oružnicima. Dakako da nisu imali odore, takvo je što bilo posve nepoznato, nego samo perjanicu zataknutu za kapu. I u praksi su bili više poljari nego policajci, baveći se više stokom u Kvaru nego ljudima. U cijelom Shireu bilo ih je svega 12, po 3 u svakoj četvrti, nadležnih za unutarnje poslove. Znatno ih je veći broj koji se po potrebi mijenjao, gazio granice i brinuo da stranci bilo koje vrste, veliki ili mali, ne prave nikome nikakve smetnje. U vrijeme kad ova priča počinje, znatno se bio povećao broj tih pograničara, kako su ih oni zvali. Bilo je mnogo prijava i pritužbi da se nepoznate osobe iz stvorenja smucaju oko granice i da ih prelaze. Biješe to prvi znak da nije sve baš kako treba i kako je oduvijek bilo, osim u pričama i legendama o davnoj prošlosti. Malo se tko obazirao na taj znak. Čak ni Bilbo još nije imao pojma što on znači. 60 je godina bilo prošlo otkako se on bio zaputio na svoje slavno putovanje i sad je bio već star čak i za hobite, od kojih su mnogi doživjeli 100. Ipak je očito još mnogo ostalo od pozamašnog blaga što ga je bio donio sa sobom. Koliko je mnogo ili malo toga bilo, on nije nikome povjeravao, pa čak ni svom najdražem sinovcu Frodu. I još je čuvao u tajnosti onaj prsten koji je bio pronašao. 4. O tome kako je pronađen prsten. 21. stranica. Jednoga je dana, kao što je ispripovjedano u Hobitu, došao na Bilbova vrata veliki čarobnjak Gandalf Sivi, a s njime 13 patuljaka, nitko drugi zapravo do Thorin Hrastoštit, kraljevski potomak i njegovih 12 pratilaca u progonstvu. Na svoje veliko i trajno čudo, on je jednog travenskog jutra krenuo, a bila je tada godina 1341. po Shireu, u potragu za golemim blagom patuljaka, riznicom Kraljeva Podnogore, ispod Erebora u Dolju, daleko tamo, na istoku. Potraga je bila uspješna i ubijen je zmaj koji je čuvao blago. Ipak, premda se vodila bitka 5 vojski i Thorin poginuo i premda su počinjena mnoga junačka djela prije izvojevane pobjede, sve to skupa teško da bi imalo ikakvo značenje za ovu našu pripovijest ili teško da bi zaslužilo više od bilješke u dugim analima trećeg doba, da nije bilo jedne usputne slučajnosti. Družinu su bili napali orci na visoku prijevoju u Maglenom gorju dok su putovali u pustošiju, pa se slučilo da je Bilbo zalutao u crnim rudnicima orka duboko u nutrini gore. I tu je, dok je uzalud pipao oko sebe, dotaknuo rukom prsten što je ležao na tlu rova. Strpao ga je u džep i tada mu se učinilo da je posrijedi bila puka sreća. Kraj prvog kanala prve kazete, nastavak na drugom kanalu. Tražeći izlaz, Bilbo je pješačio do dna planine odakle nije mogao dalje. Na kraju rova ležalo je studeno jezero daleko od danjeg svjetla, a na kamenom otočiću u vodi živio je Golum. Bijaše to odvratno malo stvorenje. Veslao je u svom malom čamcu velikim plosnatim stopalima. Vrebao blijedim sjajnim očima i lovio dugačkim prstima slijepe ribe i žive ih žderao. Žderao je sve živo, čak i orka kada bi ga uspio uloviti i zadaviti bez borbe. Posjedovao je tajno blago kojeg se domogao prije mnogo godina, dok je još živio na danjem svjetlu. Zlatni prsten koji je svog nosioca činio nevidljivim. Biješe to jedina stvar koju je volio, njegovo zlato, i razgovarao je s njim čak i onda kada ga nije imao uza se.
jer držao ga je dobro skrivenog u rupi na svom otočiću, a nosio ga je samo kad je lovio ili uhodio orke u rudnicima. Možda bi on bio odmah napao Bilba da je imao prsten uzase kad su se sreli, ali ga nije imao, a Hobit je držao u ruci vilenjački bodež koji mu je služio kao mač. Zato je Golum, da bi dobio na vremenu, predložio Bilbu da se igraju zagonetki, predloživši da će on njega u slučaju da Bilbo ne zna odgonetku ubiti i požderati, a ako Bilbo pobjedi u toj igri, onda će on učiniti što Bilbo želi, odvešće ga do izlaza iz podzemnih rovova. Kako je bio beznadno izgubljen u tami te nije mogao ni naprijed ni natrag, Bilbo je prihvatio izazov, pa su zadali mnogo zagonetaka jedan drugome. Naposljetku je u toj igri pobjedio Bilbo, zahvaljujući više sreći, reklo bi se, nego pameti, jer na kraju se nije mogao sjetiti nijedne zagonetke, pa kad je u džepu napipao prsten koji je bio našao i onda zaboravio na njega, uzviknuo je: "Što imam u džepu?" Na ovo pitanje Golum nije znao odgovoriti, iako je pogađao 3 puta. Stručnjaci se, istina Bog, spore oko toga da li je ova posljednja pitalica bila obično pitanje ili zagonetka, prema strogim pravilima te igre, ali se svi slažu u tome da je Golum, kad je već pristao i pokušao odgovoriti na to pitanje, bio dužan održati obećanje. Bilbo je zahtijevao od njega da održi riječ, jer se bojao da bi ga to sluzavo stvorenje moglo prevariti, premda se takva obećanja poštuju kao svetinje, i svi su se odvajkada, osim najpodlijih stvorova, libili da ih prekrše. Ali pošto je Golum toliko vremena proveo u tami, srce mu je bilo crno i ispunjeno podlošću. Iskrao se i vratio na svoj otočić, o kojem Bilbo nije imao pojma, koji se nalazi u blizini usred tamne vode. Mislio je da mu je ondje prsten. Već je bio gladan i srdit, ali je držao da se neće bojati nikakvo oružja kad bude imao svoje zlato uzase. Ali prstena nije bilo na otočiću. Izgubio ga je. Nestao je. Bilba su od Golumova vriska podišli žmarci, iako mu još nije bilo jasno što se dogodilo. Golum se napokon dosjetio odgonetke, ali prekasno. "Što ima u svojim džepovima?" uzviknuo je. U očima mu je gorio sjaj poput zelena plamena dok je jurio natrag da ubije Hobita i dočepa se svoga zlata. Bilbo je u posljednji tren uvidio u kakvoj opasnosti, pa je naslijepo pobjegao od vode u shodnik i još mu je jednom sreća spasila život. Jer u trku je turio ruku u džep i prsten mu je sam kliznuo na prst. Stoga ga je Golum prestigao, a da ga nije primijetio, i otišao dalje da pazi na izlazu kako mu lopov ne bi umaknuo. Bilbo je oprezno pošao za njim. Golum je usput psovao i razgovarao sam sa sobom o svom zlatu. Iz njegovih je riječi napokon i Bilbo pojmio istinu, pa mu se u tami vratila nada. Upravo je on jamačno našao taj čarobni prsten i tako mu se ukazala prilika da pobjegne od orka i Goluma. Najposlije su zastali pred nevidljivim otvorom koji je vodio do donjeg ulaza u rudnik na istočnoj strani gorja. Tu se Golum skutrio u zasjedi njuškajući i osluškujući oko sebe, a Bilbo je došao u napast da ga ubije mačem, ali ga je u tome spriječila samilost. Premda je zadržao na prstu prsten koji mu je sada bio jedina nada, nije htio da s njegovom pomoću ubije tog gnusnog skota koji se našao u nepovoljnijem položaju od njega. Naposljetku je skupio svu svoju hrabrost, preskočio Goluma u tami i pobjegao hodnikom praćen kricima mržnje i očaja svog neprijatelja. "Lopov! Lopov! Baggins! Mrzimo ga do groba!" A sad, zanimljiva je činjenica da Bilbo nije ovako ispričao priču svojim suputnicima. Njima je on kazao da je Golum obećao da će mu nešto pokloniti ako pobjedi u igri, ali kad je Golum otišao po poklon na svoj otočić, otkrio da mu je nestalo blago, čarobni prsten koji je nekoć davno dobio na dar za rođendan. Bilbo je naslutio da je to onaj isti prsten koji je on našao, a kako je pobjedio u igri, prsten mu je po pravu pripadao. Međutim, kako je bio u škripcu, ništa nije rekao o tome, nego je natjerao Goluma da mu pokaže put do izlaza, da to bude Bilbu nagrada umjesto poklona. Tako je taj događaj Bilbo opisao u svojim uspomenama i čini se da nikada nije promijenio svoj opis, čak ni nakon savjetovanja s Elrondom. Očito je tako bilo i u originalnoj crvenoj knjizi, kao i u nekoliko kopija i izvadaka. Međutim, mnoge kopije sadrže istiniti prikaz, kao alternativu, koji zacijelo potječe iz bilješaka Frodovih ili Samwiseovih,
jer su obojica znala istinu, iako se čini da nisu bili skloni izostaviti ništa od onoga što je napisao sam stari hobit. Gandalf je međutim posumnjao u Bilbovu prvu priču čim mu je čuo od njega i neprestano ga je zanimao taj njegov prsten. Napokon je nakon dugih ispitivanja zbog kojih su njihovi odnosi bili neko vrijeme nategnuti, doznao od Bilba pravu istinu, zato što je po svemu sudeći držao da je ta istina neobično važna. Premda to nije rekao Bilbu, smatrao isto tako važnim i nezgodnim što dobri hobit nije od prve kazao istinu, sasvim suprotno svojim običajima. Pa ipak zamisao o poklonu nije bila puka hobitske izmišljotine. Bilba su na tu zamisao navele, kako je i sam priznao, Golumove riječi, koje je slučajno bio čuo, jer Golum je odista više puta nazvao taj prsten svojim rođendanskim darom. To je također Gandalfu bilo čudno i sumnjivo, ali je istinu o toj pojedinosti saznao tek nakon mnogo godina, što će se vidjeti u ovoj knjizi. O Bilbovim kasnijim pustolovinama nema se ovdje bog zna što kazati. Uz pomoć prstena umaknuo je stražarima orcima na izlazu i ponovo se pridružio svojim suputnicima. Na putovanju se više puta poslužio prstenom, uglavnom da pomogne prijateljima, ali ga je držao u tajnosti pred njima dokle god mogao. Na povratku kući nije više nikad nikom govorio o njemu, osim Gandalfu i Frodu, i nitko drugi u Shireu nije znao za prsten, ili je bar on tako vjerovao. Samo je Frodu pokazao izvještaj o svom putovanju koji je pisao. Svoj mač, žalac, objesio je iznad ognjišta, a oklop od čudesne žičane mreže koju su mu darovali patuljci kao dio zmajeva blaga posudio je muzeju, zapravo dranguljarnici u Michael Delvingu. Ipak je zadržao u ladici svoje rupe u vrećastom vijencu staru pelerinu s kukuljicom koju je nosio na svojim putovanjima, a prsten na tankom lančiću držao je u džepu. Vratio se kući u vrećasti vijenac 22. lipnja 1342. godine po Shireu, u svojoj 52. godini. Ništa se osobito nije dogodilo u Shireu sve dok gospodin Baggins nije počeo pripremati proslavu svoga 111. rođendana, 1401. godine po računu u Shireu. Na ovom mjestu počinje naša pripovijest. Napomena o kronikama Shirea, 25. stranica. Pri kraju trećeg doba uloga koju su hobiti igrali u velikim zbivanjima što su dovela do pripajanja Shirea ponovo u Ujedinjenom kraljevstvu, probudila je među njima šire zanimanje za njihovu povijest, pa su skupljali i zapisivali mnoge njihove predaje koje su do tada bile još uglavnom usmene. I njihove velike porodice bavile su se događajima u kraljevstvu općenito, a mnogi su njihovi članovi proučavali stare priče i legende. Potkraj prvog stoljeća četvrtog doba bilo je u Shireu već nekoliko knjižnica u kojima su se mogle naći mnogobrojne povjesnice i kronike. Najveće su od tih zbirki zacijelo bile u potkulama, u velikim smijalima i u Brandy Hallu. Ovaj izvještaj o kraju trećeg doba zasniva se pretežito na crvenoj knjizi Zapadne pokrajine. Taj najvažniji izvor povijesti Rata za prsten zove se tako zato što se dugo čuvao u donjim kulama, zavičaju porodice Fairbairns, guvernera Zapadne pokrajine. Zapravo je to bio Bilbov osobni dnevnik koji on ponio sa sobom u Rivendell. Frodo ga je vratio u Shire, skupa s neuvezanim listovima bilježaka, i u godinama 1420. i 1421. gotovo da ga je ispunio svojim izvještajem o tom ratu. Međutim, pridodani dnevniku i sačuvani s njim, vjerojatno u istoj crvenoj kutiji, bijahu 3 pozamašna sveska, uvezana u crvenu kožu, koju mu je Bilbo poklonio na rastanku. Uz ova 4 sveska pridodan je u Zapadnoj pokrajini i 5. svezak, koji je sadržavao komentare, rodoslove i raznu drugu građu o hobitima, članovima družine. Originalna crvena knjiga nije sačuvana, ali postoje mnogobrojne kopije, osobito prvog sveska, kojima su se poslužili potomci djece majstora Samwise-a. Međutim, najvažnija kopija ima nešto drugčiji historijat. Čuvala se u velikim smijalima, ali je napisana u Gondoru, vjerojatno na zahtjev praunuka Peregrinova i dovršena 1592. godine po Shireu ili 172. godine četvrtog doba. Njezin prepisivač s juga dodao je ovu napomenu. Kraljev pisac Findegil dovršio je ovo dijelo u četvrtom dobu 172.
Ovo je vjerna kopija u svim pojedinostima namjesnikove knjige u Minas Tiritu. Ta je pak knjiga bila kopija sačinjena na zahtjev kralja Elessara crvene knjige Perijanata, koju mu je donio namjesnik Peregrin kada se povukao u Gondor u 4. dobu 64. Namjesnikova knjiga bila je dakle prva kopija crvene knjige i sadržavala je mnogo toga što je poslije izostavljeno ili izgubljeno. U Minas Tiritu popraćena je mnogim bilješkama i mnogim ispravcima, napose ispravcima imena riječi i citata na vilenjačkim jezicima, a dodana je i skraćena verzija onih dijelova priče o Aragornu i Arwen koji ne spadaju u izvještaj o ratu. Cijelu je tu priču navodno napisao Barahir, unuk dvorskog peharnika Faramira, uskoro nakon smrti kraljeve. Ali najveća je vrijednost Findegilove kopije u tome što samo ona sadržava u cjelini Bilbove prijevode s vilenjačkih jezika. Ta 3 sveska smatraju se dijelom velike vještine i učenosti, u kojem se on između 1403. i 1418. godine poslužio svim izvorima koji su mu bili dostupni u Rivendelu i usmenim i pisanim. Ali kako se Frodo nije mnogo koristio njima jer se gotovo u potpunosti bave starinom, o njima ovdje ništa više nije rečeno. Kako su Meriadoc i Peregrin postali glave svojih slavnih porodica, a istodobno su održavali veze sa Rohanom i Gondorom, u knjižnicama u Buckleberryu i Tuckbornu bilo je više toga što se nije pojavilo u crvenoj knjizi. U Brandy Hallu bilo je mnogo dijela o Eriadoru i povijesti Rohana. Neka je od njih sastavio ili započeo sam Meriadoc, iako su ga u Shireu najviše pamtili po njegovu šairskom travarstvu i po računanju godina, gdje raspravlja o odnosu kalendara u Shireu i Breju prema kalendarima u Rivendelu, Gondoru i Rohanu. Napisao je kraću studiju stare riječi i imena u Shireu, u kojoj je pokazao posebno zanimanje za otkrivanje srodnosti između riječi iz Shira, kao što su stariji elementi u imenima mjesta, s jezikom Rohirima. Knjige u velikim smijalima nisu bile toliko zanimljive pučanstvu u Shireu, iako su bile važnije za širu povijest. Peregrin nije napisao ni jednu od njih, ali su oni i njegovi baštinici sakupili mnogo rukopisa koje su napisali pisari u Gondoru, pretežito kopije, sažeci priča i legendi o Elendilu i njegovim nasljednicima. Samo se ovdje u Shireu mogla naći opsežna građa o historiji Numerona i uspona Saurona. Vjerojatno je u velikim smijalima napisana priča o godinama, uz pomoć građe koju je sakupio Meriadoc. Bilješka. Priča o godinama prepričana u znatno skraćenom obliku u dodatku B sve do kraja 3. doba. Kraj bilješke. Premda se datumi često tek nagađaju, pogotovo kad je riječ o 2. dobu, ipak zaslužuju pozornost. Vjerojatno je Meriadoc dobio potporu i podatke iz Rivendela, koji je više put posjetio. Iako Elronda nije više bilo, njegovi su sinovi još dugo ondje ostali, s nekim od vilenjaka visokog roda. Kažu da se i Celeborn ondje nastanio nakon odlaska Galadrielina, no nigdje nema zapisa o danu kada je napokon i on potražio sive luke, a s njim je nestalo i posljednje živo sjećanje na drevne dane u Međuzemlju.